dobrodošli u Share Moj video. Kao što i možete vidjeti po naslovu, danas radimo room tour. Ovo je nešto što ste mi dugo tražili, skoro godinu dana ja nisam snimala. I evo, napokon sam rešila da vam snimim, probudila sam se jutro i rekla sam ok, sad ću da im snimim room tour. Ovaj room tour izlazi danas, tako da mislim je 3. jul. Da, mislim 3. jul. Izlazi taj klip danas, tako da krećemo odmah sa snimanjem. Pokazat ću vam svoju sobu, iako nije u potpunosti završena, znači mi je još 4-5 detalja da dodam, tako da... Koji smo da ulazimo u moju sobu. Samo da fokusiram. Izvinjamo. Krenut ćemo od ovog dijela, dakle ovo je vrata. Ovo je jedna polica, znači sve police, sve što sam kupila, kupila sam namještaj u iskusim tepiha. Ovdje na gornjem delu nalazi mi se, dakle, ne znam, memo tabla gdje mi je stajao raspored, ovo mi je za 18. rođendane, moja krema za celulit koju mažem svako večer kad je vidim i jutro, također masažer, stari telefon, stalak za snimanje i moj mini lampa. Što vam pokažem? Ona sija. Idemo dalje. Na redu su, ovdje mi se nalaze moje slike sa Marijom Magdalenom, lete koje sam provodila s njima, ovo sam samo s Magdalenom, ovo s Marijom Magdalenom. Ja, ovo je bilo prije 2 godine. Ovo mi je sveća iz Primarka, ovo je od vanile i obožavam je. Ovdje mi se nalaze knjige, rečenik iz engleskog, Vanilla Sky od Zorne, moj rok, odnosno gdje pišem zakazivanje za mušterije. Ovdje mi se nalazi ovako obična dekoracija, ovdje je neki nakit koji najčešće koristim, mislim sada samo stoji tu. Ovdje se nalaze diplome i nalaze se moja medalja kod sam sada sam bila na baletu. Ovdje su mi parfemi, ovdje su mi knjige. Dakle, knjige, ovo mi je nešto što će mi trebati za prijemni i nešto što čuvam jednostavno. Sve ostalo sam ili prodala i ovdje mi se nalaze neke sveske i tako to. I imam mladinu ekipu. Ovdje se nalaze torbe, tu imam svašta nešto i ovdje što skupljam MTC i moja vizitka. Ovdje se nalazi kanta i krićemo sa dijelom gdje šminkam. Znači ovo ću samo proći, ovdje stavljam prljave četkice, ovdje su mi sunđerčići i svi ostali su mi u salonu. Ovdje mi se nalaze primeri, fiksatori i tako to. Ovo mi je prskalica za brzo čišćenje četkice, ovdje mi se nalaze četkice za oči, ovdje su za lice. Olovčice neke, evo vidim se ja. Ovdje su olovčice za usta i oči. Karmini neki, ogledalo i neki puderi, svi ostali puderi su mi u salonu i čudo u kome mešam. Ovdje ima Miniona, to sam kupila prilike 2 nedelje u Požarecu, bio je neka žurka i ja sam ozala zato što je Minion. Sada ovdje, ovdje i još šalove i tako to, ovdje mi se, ova prva tri mi se nalaze šminka i u donjem su mi kozmetika. Onda ovdje mi se nalazi veš, čarape i tako to. Mislim, neću da vam otvoram što ovdje imate šminku i to ću vam pokazati drugom prilikom, znači puno i to treba malo da se renovira. Ovdje se nalazi moja tabla, motivation tabla koju gledam svako jutro. Dakle, ovo je nešto što mi je od pre i sljedeći rezultat će biti ovdje i taj rezultat će biti sa minusom u kilogramima. Također ovdje ova prazna rupa tu treba da mi dođe za izazov koji radim za 90 dana, odnosno 3 mjeseca i to će doći tu. Ovo je moja stolica koju obožavam. E, ovo je krevet na kome snijem, dakle tu sedim, a ovdje postavim stalak. Ovo su tapete za koje ste me pitali, sve ću vam ostaviti dole link gdje možete da poručite ako želite nešto. Krevet sam također uzela i jako je udoban i obožavam ga. Mislim, samo sam uzela krevet, a ne znam, letvice, dušek i to, dušek mi je Dormeo, mislim, to je jedino što znam. Ok, ovo su moje igračke. Tu imam Minione, to sam sve dobila na posljednjem rođendanu. Ovo sam dobila od Nataše, moja Nataša, ali to još odavno. I ovu kravicu sam dobila od Marije Magdalene kada sam bila u Beču i trebala da krenem za Srbiju.
Pogled mu nije baš nešto lep, dakle pogled nije na krov, ali nema veze, zavese su iz iska. Također imam ovdje, da, ovdje mi se nalazi punjač, dakle, odnosno produžni kabal i punjač. Također ovdje imam, ovaj kako se zove, tepih koji obožavam, znači ovdje Miško obožava da spava. Također ovdje mi se nalazi ormar. Evo ga, ormar. Čini se mali, ali uopšte nije mali i dovoljno, verujte mi, mnogo se teško sklapa, mislim tata i ja smo ga prvi put sklapali. E sad ovdje gore mi se nalaze kutije. I neke stvari koje mi nisu potrebne, samo sam ih spakovala kao jedan milijon balon. Njega ste vidjeli preko mene na kanalu. I ovdje mi se nalazi kutija za, za šminkanje. I prošli smo se. Ako jeste obavezno lajkujte, prijavite se na moj kanal, pogledajte moj motivation video koji sam snimila za ovaj kanal. Biće link u opisu ovog klipa ili će staviti tu negdje. I to je to. Nadam se da vam se svidio ovaj room tour, mislim, baš je kratak iz razloga zato što nije soba jako mala, ali dobro je za mene. I eto ljudi moji, to je to. Ja vas ljubim puno i mi se vidimo sutra sa novim MC-ima. Ćao!